Ovo je Vinko. Vinko je šao zare. Ali je šao zare. Ovo je jedna lijepa tradicija da na koncu godine evo, imamo jedan ovakav susret i to je vidno prilika da napravimo, kako je poželjno uvijek reći da imaju što manje posla za razliku od drugih djelatnosti, ali znamo evo, da značajan dio ljudi ide na opasna područja planine, tako morske, u ime svih naših gostiju jer znamo uz prirodne ljepote, uz lijepu klimu, ugodan ambijent, kulturnu baštinu, sigurnost i kažu po turističkom smislu koji se postižu. Vi ste upravo interventne službe civilne zaštite koje ima i ja izražavam njezino zadovoljstvo. Mogle vaše djelatnosti biti funkcionalne, kako bi mogli biti još bolje, kako bi smo mogli pratiti tehnička dostignuća danas u vaše djelovanje, sigurnost naših sugrađana i na tom polju kao jedan naš iskaz u raznim vašim djelatnostima i vjerujem da će i dalje to nastaviti. To je jedna poruka mladim ljudima za oni koji su stvarali državu, jer žurnost također zahtjeva tuže i govore. Moj tajni boj. U nabavu to je stvarno bio jedan ogroman posa, veliki ovaj ko nije u njemu sudjelova. U Majdanu, Solinu, tu će isto županija financirati troškove, tako da mislim da nam je stvarno evo, naše vanj zahvaljujem u svoje osobno ime, normalno evo je ovdje moj kolege Mate koji je po cijele dane onda normalno svi se site naši aktivnosti, tako i još malo pa sezona protupožarna, pa kapetanu je stalno na moru, tako i da naša suradnja ne bude kao što je do sad bila, normalno i Crveni križ ne treba posebno. Pozdravim zamjenika župana, gospodina pročelnika Gabrića i našeg Matu Franetovića koji s nama često kontaktira. Pozdravim ste da svi upoznati, da mi imamo jednu trećinu pomorskog dobra svim službama koji su uključeni u ove žurne intervencije. Ujedno bih vam se svima zahvalio. Vatrogasci stoji na raspolaganju 24 sata, 365 dana u ovoj županiji, lokalna samouprava ove županije i o manje upotrebi u sljedećoj godini. Hvala lijepa, jasno, jasno. Evo će prva se zdravljaju pozitivne stvari. Naravno, koristim ovu priliku da izravno zahvalim županiji koja nas sve ove godine prati, a pogotovo ove godine kad smo u 10. mjesec potpisali ugovor za naš novi prostor koji je nam je kapitalni objekat i koji nam je zlata vrijedan, iskreno i prate onako kako bi trebalo. Još jednom hvala. Popunili kompletnu klinicu. Vjerojatno ćemo ove godine malo rotirati te ljude, imali smo neke koji su se makli iz Splita. Da, i opremanjem znači, za krizne situacije. I tako da smo u biti uz redovne vježbe imali stvarne situacije tipa poplava, migrantske krize. Dajte još samo malo, samo ono. Evo ga, idemo smo. Moga je čist jedan dio. Gotovi smo, jedno za vas. Aj, uzdravlje svima, da nastavimo za što veće uzdravlje.